Dakle, vidjet ćemo, nemamo još nikakve informacije, on je službeno predlagatelj, međutim, isto tako, njegov prijedlog je jednak onim u sadržaju, jednak onome što smo i mi tražili kao opozicija u prijedlogu od naših točki, tako da čak i ako predsjednik ne dođe, što se tiče argumentacije i rasprave, one će biti pokrivene. Gledajte, teško mi je zamisliti bilo koga ko nije HDZ, a da bude naklonjen suradnji sa strankom koja nakon što je osuđena za korupciju nastavlja sa aferama u kojima naši građani i naš proračun gubi od desetka miliona eura do stotine miliona eura. Teško si je zamisliti ko bi to baš htio s njima surađivati ono na dnevnoj bazi. I dalje, kud je predsjednik stao? Šta je stao? On ima ovo ovlast da kaže, imamo izvanrednu sjednicu, kada nema stabilnosti vlasti. Pa jel imamo stabilnost vlasti, pa jedna cijela grana ne funkcionira. To je bila i po meni vrlo laka i jednostavna odluka. A što se tiče predsjednika Jandrokovića, moramo mu reći, opozicija i svi ljudi u Hrvatskoj koji trpe posljedice ovoga, ovih kriza koje su oni stvorili, su na jednoj strani, oni su na drugoj. Nek se oni zapitaju šta s njima ne valja da su oni ostali sami na toj drugoj strani. Mislite da će biti materijala za 3 dana rasprave? Materijala ima, nažalost, za 3 godine rasprave.